loše, to je jako nezdrava poruka za dobre odnose između konstitutivnih naroda, za međusobno povjerenje, da je to sada dogodilo prema našim očekivanjima. Četvrti put od 2006. dakle šesta, deseta, pa po ustavnim ograničenjima treći put Komšić nije mogao ići u tu kandidaturu, pa je bio Dragan Čović, pa ponovo Komšić novo nakon pauze, pa se izabrao 18. i 22. Što to znači? To znači da u razdoblju od 20 godina, od 2006. do 2026. imamo 16 godina nominalno hrvatskog člana predsjedništva kojeg nisu izabrali Hrvati u Bosni i Hercegovini. Nema plastičnijeg načina da opišem koliko je to loše, koliko je to nepravedno i koliko u biti ta praksa štetna i ne pridonosi dobrim odnosima između Hrvata i Bošnjaka kao ravnopravnih konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini. Još gore je da se to zbiva nakon što je od 1995. do 2006. postojao fair play, postojalo je međusobno poštovanje, ovako se nešto nije događalo. No, ono što je dobro, dobro je da je HDZ Bosne i Hercegovine zajedno sa ostalim hrvatskim strankama ostvario odlične rezultate u onim krajevima gdje žive Hrvati. Također je jako dobro da je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, Kristijan Schmidt, iskoristio svoje bonske ovlasti, sukladno najavama donio promjene Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, donio promjene izbornog zakona, na taj način omogućio da ne dođe preglasavanja legitimnih predstavnika Hrvata u Domu naroda Federacije i praktički omogućio hrvatskim političkim strankama za koje glasaju Hrvati u Bosni i Hercegovini uglavnom da budu dio vlasti i na razini federacije i na razini središnjih vlasti u Bosni i Hercegovini. Ta poruka je važna, bitna. Mi smo, kao što sam i rekao više puta, svo ovo vrijeme bili u komunikaciji sa gospodinom Schmidtom, što je normalno i legitimno, dakle postoji jedna vanjsko-politička tema koja je od ključnog interesa Republike Hrvatske, onda je to tema ravnopravnosti Hrvata u Bosni i Hercegovini. To smo radili u smislu metode, kooperativno, suradno, stalno smo tumačili i stavljali u fokus argumente. To je bilo i davajući podršku prije svega razgovorima političkih stranaka Hrvata i Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, onog sporazuma u Mostaru prije skoro 2,5 godine, koji su doveli do održavanja lokalnih izbora, gdje je nakon 12 godina izabran gospodin Kordić kao novi gradonačelnik. Podržavali smo i napore koji su vođeni pod pokroviteljstvom diplomacije Sjedinjenih Američkih Država i Europske službe za vanjske poslove, dakle služba gospodina Borela. Nažalost, ti pregovori nisu doveli do kompromisa i do dogovora.